Çok güzelsin. Çok güzelsin. Rujun nerede? Makyajın nerede? Hadi makyajını yap. Kaynaya bak. Makyajını yap. Şimdi hazırlansın. Düşüyor. Bakayım. Otkad se ja nisam vama javila ovako uljuđena, dobrodošli ljudi u novi vlog. Bolje vas našli. Današnji dan je trebao da bude zanimljiv, mislim je trebao da bude zanimljiv, to be Arabi. Uglavnom, Burak i Miraj su došli kod nas kući jutros. Mi zajedno smo se spremili i sada treba da odemo na jednu sahranu, to jest dženazu. Čekamo Burakovu mamu da izabere neke džiđe kod mene koje ja imam. Večeras, to jeste nakon dženaze, treba da pokupimo i osvjetljenje za trpezariju. Nakon toga Burak to osvjetljenje treba da zakači, to jeste da postavi. Ako bude bilo vremena, naći ćemo se sa društvom. Ja se nadam da će biti vremena jer sam ih jako poželjela, nisam se vidjela po Bogam skoro mjesec dana, ima sigurno. Nema mjeseca, ali eto skoro. Ima. Nismo se vidjeli mjesec dana. Tako da, ono, poželjala sam ih, voljela bi da stignemo da se vidimo i s njima. Oni će sjediti večeras kod Begum i kod Alpera. Tako da, ja se nadam da ćemo uspjeti izorganizovati sve. Sutra je veliki dan, stresan dan za mene i za sveki. Treba da, kao što sam rekla, da dočekamo, da se da ugostimo Elizabet i njenog supruga. Pripremat ćemo jela karakteristična za sjever Turske. Ja sam se spremila, jako mi se dopada šminka i frizura ovako. Zalizala sam se, kupila sam frizersku četku za zalizavanje, zalizivanje kose, ne znam nikako bi to nazvalo. Uglavnom ona kao tanka što sa onim kao, oni ovdje kažu kao konjske dlake na toj četki. Ona je skroz tanka i samo za ove stvari ovdje, to ću vam pokazati sutra kad budem ponovo radila, jer nisam mogla da nosim kameru sa sobom u toalet jer je Burak, jer je bilo puno pare. Tako da, to je to. Dođi kod mame, dođi da vidi, dođi, giljom se. Gja, gja. Kedi. Kedi, kedi ile beraber geldi. Aaaa! Aşkım! Bak, kedi. Kedi. Göster kediyi. Hadi pokaži macu. Pokaži macu. Pokaži macu tam. Pokaži macu. Kaži, ovo je moja maca. Kaži, ovo je moja maca. Misliš će ljudi da ne znaš pričat bosanski. Alo! A kaži, ja znam, ja sam bosanka. Ja sam obama. Bosanka. Aš sana, volim te. Najviše na svijetu. Najviše na svijetu. Pa ja, ti znaš bosanski. Šta je ovo? Ne. Kaži, šta je ovo? A šta je? A kaži mi prvo šta je ovo. Mami med, mone. Šta je ovo? Šta je to? Šta je to? Mirajen med. Mirajen med. Am njom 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 njom. Am njom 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 njom. Şey, mezelerin her çeşitten. Her çeşitten. Fıstık var. Fıstık var, biri de ekşili. Ekşili. Evet efendim. Şta je to? Ha? Çilek. Hangisi? Bu. Bu. Hangisi? Bu. Ekler. Ekler. Yapma öyle, öyle yapma. Neydi? 195 deniz tamam. Rengarenk. Evet, rengarenk. Rengarenk. Bunu burada daha fazla kaldırdım. Öbürü yatırıyor.
burada daha fazla kaşım var. Ama bir gariplik var. Ha? Yok şey. Jel sürdüm ya, o hemen kuruduğu için. İşte hemen fazla kaldırdım, hemen kuruyor, bir türlü indiremedim. Saçma sapan bir şey olmasın diye kaldı. Senin hatan yani. Ha. Korktum yani, niye böyle fark? Şimdi daha iyi. Mimiksiz oldu böyle. Kızamıyor böyle yapamıyor. Yap bak. Ludum. Burak yazmayı işte kod begüm. Niko da alpere večeras. Ja sam zaboravila kameru, tako da nisam snimila ništa, a Begim je tako dobre stvari napravila, znači oduševila me. Nema veze, sutra ću vam pričati o svemu. Neko. Mi smo sad došli naravno taksijem kući i ne možemo da uđemo u kuću, jer je Sveki zaključala, a nije nam ostavila ključ, a mi smo njoj auto predali. Ona nas je ostavila kod Begim i kod Alpera i ona je nastavila sa Mira i dalje. I mi smo sad bez ključa i hodamo okolo. Hoćemo li spavati na onih? Gdje si, ja te ne vidim. Sad ćemo da vidimo kako ćemo ući. Şeyde de yatabiliriz. Dışarıda. Yastıklar var mı? Açık mı orası? Ne yapacağız ya? Burak već pola sata razmišlja kako da provuče, kuda bi mogli provući karticu, da se uvučemo, a da ne upalimo alarm. Jer ako upalimo alarm, onda ćemo ih sve provući. Alarm burada da köşede çalacaklar. Yapma o zaman. Şey yapalım, camlara şey yapalım, çağıralım. Alarm çağ, yani bu şekilde en azından annen uyandırır. Uyandırırız. Hadi. Babanı Mike uyandırır. Ayakkabını da çıkardım, gittik lan. Babanı uyandırmayalım ki. Pritom je sad je jedan, jel tako? Pola dva. A njegov tata ide u pola četiri na posao. Ako ostanemo ovdje do pola četiri, možda nam on može otvoriti. Ludlo. Upalio alarm! Upalio alarm! Napčan se! Znači, ulazimo u vlastitu kuću, ulazi ko lopov čovjek. No, tanki sen! Şuradan geçip, kendimde bunu kaçaktık, dışarıdan gördü bizi. Şeyde gördü. Biz daha geldik. Znači, alarm nas diskonto. Preko bašte. Sad govorim sve će radi alarm. Alarm radi. Güvenlik mi arıyor? Benim ayaklarım olması. Şircan bölgesinden bir alarm sinyali alınmıştır. Başka bölgenizde alarm sinyali bulunmamalıdır. O sigurhane çesat. Bildiriminizi aldık. Güvenlikler. Oy Porsche. Resmen evimize şey gibi girdik ya. Hırsız gibi girdik. Kako nas je skonto, znači preko bašte nas je alarm skonto i upalio se i sad evo osiguranje zove da kipa da li da šalje ekipu. Bože tvar. Bunu nasıl kapatacağım Burak? Sen kapat bunu. Vodilo. Znači, bukvalno smo u kuću ušli ko lopavi. Bože, dragi. Oda sad skinu šminku. Glavnom prije nego što skinem šminku, da najavim sutrašnji dan. U biti, sutra, stoti put najavljam sutrašnji dan. Nije nebitno. Mi smo posle sahrane otišli kod Begum i kod Alpera. Tu su nas čekali Halilire. I ono, sjedili smo ovo ono. Bilo nam je naravno prezabavno, super. Ali hajde, Halil ima let sutra.
Ajmo kao ipak kući. Planirali smo ostati noćas kod njih. Ajmo kao ipak kući, lakše mi je od kuće i tako dalje. I mi, najednom sam smo ustali i krenuli. I sad mi na taksi došli smo ovdje. Begim je tako napravila dobru bundevu. Napravila je svašta nešto dobro. Znači, tako mi je krivo što sam zaboravila kameru da vam pokažem šta je svašta napravila. Ona se potrudila duša zbog vloga. Znači, baš mi je žao. Nejse, malo prije, ja kako sam sad snimala sam sa telefonom, kako smo hodali kroz baštu. I Burak meni govori, jel to kaže tvoj blic? Nas je alarm uslikao i odmah se aktivirao, znači haos. Barem smo skontali da radi kroz cijelu baš. Skontali smo da alarm radi kroz cijelu baš. Potom sada je, koliko sati, 1:30, 22:00. Idem skinit šminku i vidimo se sutra ujutru kada ćemo početi sa spremanjem svega za Elizabeth. Jako sam uzbuđena, jedva čekam da vidim kako će nam obiti sve izgledati. Ljubim vas puno, vidimo se ujutro. Raja, dobro jutro. Mi smo počeli sa spremanjem, Svet je otišla do marketa. Moj zadatak danas je da napravim krompir salatu, da napravim palačinke, jer hoćemo da napravimo kao jedan od slatkiša, da tako kažem, će biti kao suši palačinkice. Krompir salatu ću napraviti na njemački način sa sosom od senfa, mladog luka, malo sirćeta. Često sam pokazivala taj recept ovdje. I moj zadatak je da napravim kao voćni tanjir, da serviram voće i da serviram sto. Sad ću vam pokazati kako izgleda trpezarija. Nije dovršeno, naravno, ima tu još puno posla, tepih smo izabrali pa smo ga vratili, tu je osvjetljenje koje će Burak sada da postavi, tu su stolice, sto, i znači sve izgleda ovako, tu je sto za servis, tako da vidjet ćemo kako će sve izgledati na kraju dana. Ovdje smo mislili ogledala da postavimo, velika, i to će biti to u biti kada dođe tepih i ogledalo. Tepih smo izabrali, ljudi su donijeli ovdje 3-4 tepiha postavili, međutim, svi su bili mali, sto je dug 3 metra. Tako da, tepih koji je bio 3,40 je bio premal, gubio se. Ovako da postavim. Bukvalno se izgubio ispod stola, ništa se nije vidjelo, niš stizala je stolica uopće do kraja tepiha. Tako da će posebno izrezati po, to jeste napraviti tepih po mjerama za ovaj, za trpezariju ovdje. Ja idem da spremam krompir salaticu. Ja još uvijek ne mogu da izađem iz sinoćnjeg filma, znači nama je toliko dobro bilo, toliko smo se ismijali glupostima nekim i znači došli kući i ulazimo ko lopovi, pritom je još se jednom nama ovo desilo sa alarmom dok je Mira bila beba. Nju je njen dedo stalno vodio kao na onu kontrolnu tablu da klika, nju je bilo zanimljivo i tipa ona nije bila beba, možda imala 6-7 mjeseci. I ona je njega stalno vukla da je vodi na kontrolnu tablu, da ona to klika. I jednom je ona upala alarm u cijeloj kući i u cijeloj bašti. Znači, to je toliko pištalo da su ovi iz osiguranja odmah, znači u roku od 2 sekunde sa autima, sa autima i naoružanjem bukvalno došli pred kuću. Mi stali, gledamo, pritom je... Burakov otac čuva Miraju naručju i otvara im vrata i on je ono, kao na jednom, šta je, šta se dešava, šta je bilo. I on stao kao, a djevojčica se malo igrala. Ljudi, u
tri sekunde se stvorili sa naoružanjem pretkućom, misle, Bog zna šta se dešava, cijeli, znači, cijeli pola, cijela, znači, ova strana pišti, a on kaže, igrala se djevojčica. Cirkus. I sinoć, još je fazom što je to bilo 2 sata. Ali hajde, barem smo provjerili da alarm radi i na senzore. To jeste uslikao. Pritom ja kako sam snimala i prolazimo, znači prolazim kroz cijelu baštu i Burak je vidio neki kao bliceve neke. Kaže, je li to kao tvoj blic? Pa rekao, jes, jer iš da snimam blice. Nasija alarm uslikao. I počela da pišti, ja. Cirkus. Idemo sjeckat luk dok smo još pri sebi. Pritom je juče dan, da mi je neko rekao da ćemo stići sve što smo stigli, ne bi mu vjerovala. Znači, na kraju smo otišli da se družimo s Rajom. Begum je okitila Jelku. Ja kontam da za vlogmas njih pozovem kod nas kući da sjedimo i da svi zajedno kitimo Jelku. Mislim da bi to bio cirkus od videa. Ali vidjet ćemo. Idemo prijeći na posao. A cake. Mira, cake mi yapacak? Evet, cake. Cake. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Ay, bunda koyuyoruz ya. Evet. İyi ki doğdun Mira. Çilek. Çilek cake. Ama bu cake değil, bu pancake. Evet, karıştır. Aman karıştır. Aman? Aman? Hayır, karıştır. Seni yerim. Evet, karıştır lazım. Mirayım. Evet, karıştır. Karıştır. Bak, karıştırayım. Karıştırayım. Şey gibi. Ondan gibi. Ona da yani isteğe göre. Šta smo spremili? Jedna meza, kako se ovo zove? Ne znam. Orasi, peršun, salsa, svašta nešto. Ovo je Atom. Najljuča meza. Ovo ja ne volim nikako, baš je preljuto. Nije volim. Ovo je meza sa sušenim voćem. Jel' tako? Mhm. Ada ne ide? Ada. Nema pojma. Ada güzeli. Otočna ljepotica. Ovdje nam je artičoka u sosu od karija. Ili zerde čalma. Burada zerde čalma kari me? Zerde çalma. Kari bir şey. Zerde çal kurkuma oluyor. Bir ovo je mao miljena meza, girit. Pisaće, bir isir. To. Yok bu muammer oluyor. Evet o muammer o mütefer. Miş. Duydunuz. Çuliz. Nema potrebe da ponavljam. Bu kim? So. I? I dolme. Kiseli dolmice bez, bez mesa. Ovo su mi omiljene dolmice. Zeytinjala. Na bazi maslinovog ulja. Da molim, zeytinjala. O. Hepsi zeytinjala. Dostaš. Ovo je sve u biti turska tradicionalna hladna predjela. Neka su karakteristična za sjeverni dio Turske, a neka su onako, da kažem, generalno prihvaćena svugdje po cijeloj Tursku. Ege, te da čok, karadenizde et diyorlar, dolma i sizin gibi.
sadece dolma için demedim. Hepsi predyalı, evet. İşte yani genelde bazı şeyler şeye göre, hı-hı, Karadeniz'e göre bazı şeyler de genel olarak, hı-hı, Türkiye'de kabul edilmiş. Yani Ege var, limon. Doğru. Limon. Asıl mevzu bunlar. Ne? Christmas şeylerimiz. Christmas şeylerimiz. Daha gelmedi ama. Hem canım. Biz başladık. Biz çoktan başladık. Biz de ağacımızı ayaklarım koymamız abi gerekiyor. Çekme, onu çekmedim. Yanlışlıkla. I ovdje će doći, znači još voćna plata na ovo drvo. I ovdje su nam suši palačinkice. I tu će biti to. Al, skraz, kendin ček. Znači, ja sam presretna kako ovo izgleda. Izgleda predivno. Ovo izgleda predivno. Jel se sviđa, ljubavi? Hoćeš hljeb? Zove te baba. Baba te zove. Če ne gledio? Baba te zove. Pilav ister misin Miray? Burak gelmedi mi? Pilav. Hayır. Pilav var içinde. Oj, çok güzel kokuyor. En sad ste vidjeli Svekin specialitet, to jeste hamski rižu, girice i rižu. Stigla nam je riba i preostale meze. Bunu direkt böyle mi? Ha, kaşık istiyorum, servis kaşık. Bunu şeyin üstünde servis etsen şurada. I stigla su nam školike ya. Kalamar. Kalamar i sos za kalamar. Ovdje su ribice. Küçük kaplara. Kalamar sosu. Yemeğin devam. Çatlayana kadar. Hadi onu başa al. Çok soğan.